Let leptire. Rađa se iz bezumljen svjetlom dana, iz mraka trepavice mu kupe plač početka. Sad pješčani tek počeo sahat da odbrojava. Minuto je u dane, dane u godine. Nauči letjeti nebeskim plavetnilom, progovori na kiši. Ni zimske ledenice ga nisu mogle uništiti. Putuje već decenijama u šarenilu boja raznovrsnih. Nektare života kapi sa šarolikog cvijeća ovog nesretnog svijeta. Zavoli tišinu, iz mukle tišine glasnu pjesmu. Orila se zbog divnih, sjajnih očiju jednog božanstvenog leptira. Koda njegov pjev čuje. Nagledaj se svoje slike i stani pred oči nekih drugih dok u letu se ogledaš i nasmijan budi. Pao si u bezbroj tamnih bezdana, bez ruke pomoći se dizao, pijanim glasom Bogu molitvu darovao. Ne predaj se čaroliji ogledala, uvijek si mogao bolje i jače nego drugi. Tvoje su oči pregledala je svaki mali krhki cvijet. Ne dozvoli da te nespokoj odvede daleko, gdje zablude tinjaju, jesi prestar da letiš dalje. Ne širi više ta tvoja šarena krila, ako ti vjetar promijeni pravac. Ti se izbori i dalje kreni, čeka te negdje mirisni trag od tvojih melodija, tišina će da svira u posljednjem letu jednog leptira.